Protekle subote u Teatru Naranča održana je premijera predstave Zubić Vila, koja je publiku nasmijala, a ujedno je bila i edukativnog karaktera. Ulogu Zubić Vile utjelovio je sjajni Irin Šime Rabar, ujedno je redatelj predstave, dok je djevojčicu koja je izgubila svoj prvi zub glumila Vlatka Rubil. U zanimljivom zapletu tijekom kojega Zubić Vila i Emili prolaze kroz radne dogodovštine, da bi na kraju postali prijatelji, mališani su uživali, što su nam i sami potvrdili. Što ti se sve sviđalo? Sve. Ko je bio najbolji, Zubić Vila ili djevojčica ili svi? Svi. Kako ti je bilo na predstavi? Dobro. Jesi se smijala? Da. I što sad ti kažeš na kraju, treba prati Zubića redovito ili ne? Da. Kako je bilo na predstavi? Dobro. Jesi se smijala? Da. Ti što je rekla Zubić Vila na kraju? Jel treba prati Zubiće? Da. Kako je bilo? Dobro. Što vam se najviše sviđalo? Kad je onako čupala kosu, onako. A što, Zubić Vila je bila dječak, jel da? Da. Jeste prije vidjeli nekad da je bila dječak ili uvijek bila prije djevojčica? U kostimu je djevojčica, ali zapravo je dječak. Nakon publike za dojmove smo pitali i Irin Šime Rabara. Zubić Vila kao dječak, to je bilo stvarno najzanimljivije i vidjelo si da si publici dopala. Što ti kažeš, kako je tebi bilo u toj ulozi? Pa htjeli smo napraviti neko malo drukčiju, otkačeniju Zubić Vilu. Mislim da smo u tome i uspjeli ipak da dodamo nekog narančastog sjaja u taj lik koji nam je svima poznat. Eto, kao svi znamo o toj Zubić Vili koja nam dolazi po noći, ali nikad ju niko nije vidio, pa evo onda smo s time odlučili i iznenaditi. Tekst za predstavu napisala je Aleksandra Dimitrijević, za kostimografiju i scenografiju bila je zadužena Valentina Ferlin-Živić, za scenski pokret Katja Rabar, dok je dizajn plakata radila Lesija Vodopija.